Let's do it ili očistimo zemlju za jedan dan, naziv je akcije koja je danas provedena na području mjesne zajednice Prnjavor i mjesne zajednice Kalesija Centar. U Prnjavoru možemo slobodno reći da je ova akcija uspjela, jer se isto je odazvao veći broj mještana koji su krenuli u čišćenje svoje životne sredine. Kako to obično biva, ova mjesna zajednica može slobodno ponijeti epitet najorganizovanije. Pa kao što rekao, svi iz Prnjavora kreće, nekako smo mi tu blizu centra. Ovo je treći put kako učestvujemo u akciji Let's Do It. Svaki godin imamo sve veći broj ljudi koji se odazivaju, pogotovo mladi što nas jako radi. Postižemo eto dvostruki cilj ovom akcijom. Pokrećemo taj aktivizam kod mladih ljudi da učestvuju u pozitivnim stvarima u zajednici, a s druge strane čistimo našu životnu okolinu i utječemo na druge da razmišljaju kako otpad ne treba bacati svugdje nego na predviđene lokacije. No i pored ovakvih akcija, ali i upozorenja da se smeće odlaže na predviđenim mjestima, uvijek ima onih koji bacanjem smeća u korita rijeka zagađuju životnu sredinu. Omladinci su krenuli od magistralnog puta, a do kraja dana će, kako kažu, očistiti i srediti cijelu mjesnu zajednicu. Tako je, znači proćemo ovdje magistralnim putem, popuniti znači tu lokaciju, očistiti i onda ćemo se vratiti nazad u centralni dio mjesne zajednice, ulice okolo sve završiti i neke deponije koje su, mogu reći, u Prnjavoru već iskorijenjene i radimo treći put, već podižemo tu svijest kod ljudi, ali uvijek se nešto nađe. Akcija je provedena i na području mjesne zajednice Kalesija Centar. Istoj su se odazvali Dženita Herić i njen brat Salih. Oni su u ulici žrtava genocida u Srebrenici od centra do gradske dvorane prikupili preko 10 vreća otpada. Zanimljivo je da iste nije obišao niko ni od predstavnika mjesne zajednice, iako su bili upoznati sa ovom akcijom.